Sezona je završila tako da radimo rekapitulaciju učinjenog do sada, a došao je i prvi Utintake. Velik pozdrav svima na uvodu u peti nastavak našeg ultimativnog futbal menadžer izazova. Kao što znate, trenutno smo na Novom Zelandu, Waterside Karori je naš klub i završila je prva sezona. Neće u ovom videu biti niti jedna utakmica, bit će ovo malo atipičan video za ono što sam ja znao snimati u svojim FM karijerama, ali završili smo mi sa sezonom negdje početkom 11. mjeseca, 11.9. porazom od Oakland City u finalu Kupa i nova sezona počinje tek negdje u trećem mjesecu čini mi se. Bilo bi malo previše da sam sad nakon devetog pola godine prošao bez videa i onda se vratio sa početkom prvenstva tako da sam odlučio napraviti video e, dan nakon što je odigrana zadnja utakmita novozelandskog prvenstva pa ćemo malo vidjeti e, onako detaljnije što i kako se igra novozelandsko prvenstvo, kakva su pravila i tko je na kraju osvojio naslov, bilo je malo iznenađenja, tako da e, to ćemo sve vidjeti u ovom videu. E, također treba mi istaknuti da sam doveo još dva igrača i to u obranu. Christian Kolman je Urugvajac koji može igrati desnog beka koji je primarno desni bek, ali može igrati i stopera, e, tako da on sa 29 godina će biti naš novi igrač kad se otvori prelazni rok 11.1. Mislim da ću ga prvenstveno koristiti kao stopera, iako heading samo 5. No, u ovakvim ligama jednostavno morate pristati da će vaši igrači imati jednu fatalnu manu. E, ne može se dogoditi da jednostavno u svemu, budu, u svemu budu dobri. A zašto ću ga koristiti prvenstveno kao stopera? Pa zato što sam doveo još jednog igrača koji doduše može igrati iz lijevog beka to je Aleksandar Klop. Iako bih rekao da je možda čak onaj rugajac bolji od Klopa, ali e, Klop je inače igrač koji je igrao za Split i e, Primorac iz Biograda, sada dolazi u Votrsa i Karori. Možda će to on igrati desnog beka, možda će igrati rugajac, možda će Klop igrati lijevo, iako na lijevoj Na levom beku imam e, neke igrače koji su dosta kvalitetni. Sve ćemo to vidjeti kasnije kad krene sezona. I kad vidimo koga ćemo još dovesti, ono što je zanimljivo, na, neku, na neki način dobro, a na neki način je loše, svi moji igrači, obzirom da je ovo amaterski klub, su, su na amaterskim ugovorima, to znači da ih u svakom trenutku može, doći, može im doći neki drugi klub i odvesti ih. Kao što je, na primjer, otišao Mohamed Beso, uh, samo koliko je to u devetom mjesecu otišao, mjesec i pol nakon što sam ga ja doveo, došao je egipatski klub, ponudio mu, mislim također amaterski ugovor, ne, on čak tamo ima full time ugovor, 200.000 eura godišnje i mjesec i pol dana nakon što sam ga ja doveo, on je jednostavno otišao nazad za Egipat i potpisao profesionalni ugovor, tako da, e, to je minus ovog što e, činjenice da smo amaterski klub. Plus je što je jednostavno u svakom trenutku mogu otpustiti bilo koga i ne moramo plaćati nikakvu odštetu nikakve penale. Ostatak ugovora jer jednostavno on ni nema ugovor, ne plaćam ga. Tako da mu mogu svakom igraču u bilo kojem trenutku raskinuti ugovor. Na primjer on je najlošiji. Neću sad pokušavati s njime zato što je on već dogovorio transfer u drugi novozelandski klub, ali na primjer Kyle McDonald, ako idemo kod njega release on a free i idemo continue, njega sam jednostavno otpustio zato što mi ne treba, ali vidjet ćemo sada poruku u sljedećem ovaj dijelu, on je otpušten, a ja ga ništa nisam platio, jednostavno zato što ima, on ima ovaj amaterski ugovor. E sad što se tiče onoga što sam pričao, što se tiče australske, australske, novozelandske lige, ako u videu još koji put kažem australska liga ili ako sam prije govorio nekada australska, a ne novozelandska liga, zanemarite to, dogodi se. E, znači, mi smo bili četvrti u ovoj e, regionalnoj ligi, centralna regija. Prva tri kluba su otišla u završni dio prvenstva. Također iz e, sjeverne regije prva četiri kluba su otišla u završni dio prvenstva. I iz e, južne regije, mislim, prva dva kluba. Plus e, iz naše regije Phoenix Reserves ima automatski plasman u završni dio prvenstva Novog Zelanda. E, onda se formira ova tablica od deset kluba. Ono što je zanimljivo je što Phoenix Reserves tu čak i nisu toliko loši, sedmi su, a mi smo ih tamo redovito u regionalnoj ligi u prvom dijelu prvenstva, smo ih svi redovito nabijali, možda je prva ekipa spustila neke igrače u rezerve za ovaj drugi dio prvenstva, no manje je to sada bitno. Ono što je zanimljivo je da je Oakland City koji je umeđu međuvremenu osvojio i Oceanisku ligu prvaka, ostao je treći u ovom dijelu ovaj drugog prvenstva. Ovdje se inače igra jednokružno, znači svako sa svakim jedanput, ne dva puta, devet utakmica. Oakland City je ostao treći. Inače, Wellington Olympic je u, toj, u tom ligaškom dijelu drugog dijela prvenstva bio prvi Wellington Olympic protiv kojeg smo mi igrali ono prezadnje kolo gdje smo se morali vaditi, trebali su nam bodovi pa smo izgubili i tu smo vjerojatno izgubili ovaj šansu za plasman dalje, no Wellington Olympic je tu bio prvi, Auckland United drugi i onda su oni igrali veliko finale, prvi i drugi i tu je Auckland United kao drugi na tablici pobjedio i osvojio naslov prvaka Novog Zelanda. E sad ja ne znam točno vodi li se to igdje ova, što se tiče natjecanja, aha Novozelandska nacionalna liga, vodi se pod nacionalnom ligom, jer ne vidim nigdje baš da se može Novozelandska liga nacionalna otvoriti i da se može dobiti ovaj dio Pest Winners. Taj Pest Winners, te stvari su dostupne samo za regionalne lige pojedinačno, ali za nacionalnu ligu vodi ju u, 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 u ovaj, povijesti klubova, ali ne može se posebno vidjeti samo ta Novozelandska liga. Nije da je to nešto bitno, ali učinilo mi se onako dosta čudno napravljeno, pa eto zbog toga to spominjem. Uglavnom, samim time što su Auckland United i Wellington Olympic osvoj, e, ušli u finale, u ovo veliko finale, to su i dva kluba koja su ostvarila pravo naticanja u Oceanijskoj ligi prvaka za sljedeću sezonu. Mislim da Oceanijska liga prvaka počinje negdje u drugom mjesecu ili, ili, tako negdje. Nisam siguran, ali otprilike drugi treći mjesec. Ovdje možete vidjeti da je Auckland City na 11 osvojio Oceanijsku ligu prvaka. Nisam siguran, jesam li vam to pokazivao u jednom od prošlih videa, ali eto Oakland City je uzeo oceanijsku ligu prvaka te prve sezone. Ono što je još u međuvremenu vremenu bitno se dogodilo je bio youth intake, E sad ja mislim da meni više ta obavijest nije ili čak i je dostupna ovdje, mislim da je 5.11. bio, ne, 2.11. je bio taj datum, da, 2.11. je bio taj datum, ovo je bio naš youth intake i ja sam dao sportskom direktoru da potpiše sve one bitne igrače, E, tako da Simon Gunn je desetka, ima 4,5 zvijezdice. Unambitious personality je problematičan, to znači da je skriveni atribut ambitious ovaj, dosta nizak, što znači da će njegov razvoj biti onako dosta upitan e, i to hoće li ostvariti puni potencijal je dosta upitno. Tu je također i Sam Gill Njemu je potential ability 5 zvjezdica Determination je 8 što bi moglo biti bolje. E, personality je Balanced što je nije sad neki pretjerano dobar personality, ali nije niti loš. E, onda tu imamo dalje neke igrače sa manje zvjezdica Palezević čudnog imena kojeg nisam siguran kako se točno čita, ali eto. E, Rezime je tako da sam očekivao da ima nacionalnost ili Hrvatsku, Srpsku ili Bosansku ili nešto tako, ali nema. No dobro, uh, on je golman, a ne očekujem ja ništa od ovih već tu igrača koji imaju četiri i manje zvijezdica. Scott Smith je također ovdje, on je stoper, 12 determination je dobar, uh, balans personality je solidan, ali ništa više od toga i napadač Mark Kelly isto anambishus personality uz to determination je 3 znači od njega čak i da ima dobar potential ability u onoj broćenoj vrijednosti ova kombinacija znači da od njega ništa a ove ostale igrače mislim da ne treba pretjerano niti uh, prolaziti imamo jedno Petra Jovića ima li on neko naše državljanstvo ima to je očekivano ali tri zvjezdice ništa od njega ne treba pretjerano očekivati iako same determination je dobar ali sa 3 zvjezdice potential ability je dosta slab. Također još jedna bitna stvar koja se dogodila u vremenu, možete sami vidjeti da ovo nije u igri nego je screenshot uzet 13.9. se to dogodilo, znači već ima skoro 2 mjeseca to jest, puna 3 mjeseca u igri su već prošla, dobio sam da mi klub financira polaganje nacionalne C licence, 476 eura je to koštalo klub, polaganje traje 4 mjeseca, znači ja sam već 3 mjeseca od toga prošao, što znači da za nekakvih mjesec dana nakon negdje nove godine će ta C licenca biti ovaj, položena, barem bi trebala, da, nacionalna C licenca u tijeku, to je ono ono jedino što treba izdvojiti ovdje. Ono što je također problematično je što ja tu sad nemam nešto više pretjerano za izdvajati. E, rekao sam što je bilo oko, oko Novozelandskog prvenstva. E, također tu sam pokazao što je bitno što se tiče youth intake polaganje, licence. To je zapravo sve jer i sam sam rekao nema više tu nešto pretjerano za pokazati. Očekuje nas nova sezona koja bi trebala početi negdje u trećem mjesecu, nisam sad točno siguran, ali tako negdje. Sljedeća sezona, start date 1. april 23. Izgleda da to počinje čak i kasnije nego što sam mislio, znači prvi četvrti je uh, uh, datum kada počinje novo prvenstvo, a transfer window traje od 11.1. do 28.3. znači kad budemo počinjali sa prvom utakmicom prvenstva, već će ovaj transfer rok biti završen. Ali sada nas onda očekuje jedno 3 mjeseca transfera pojačavanje ekipe i onda ćemo vidjeti ovaj što i kako dalje. Mislim da za sljedeću sezonu moramo ciljati da uđemo u taj drugi dio prvenstva u tih 10 klubova, pa onda da tamo vidimo možemo li se boriti za top 2 pozicije. Mislim da je to ostvarivo da uđemo u ovaj drugi dio prvenstva. Ne da je ostvarivo, nego to mora biti minimalni cilj. A onda dalje ćemo vidjeti. Oakland e, City nije ovaj smijenio trenera nakon što nije uspio osvojiti naslov. Ja se nekako nadam da bi on možda mogao dobiti otkaz, pa možda da oni mene tamo uzmu. Iako sa nacionalnom C licencom mislim da sam još uvijek e, nedovoljno kvalificiran. Albert Riera ima kontinentalnu licencu, znači jednu manje od one naj, e, najviše pro licence. Tako da... To je isto ovaj neka razlika što se mene i onoga što Oakland City očekuje tiče, možda još uvijek malo prerano očekivati e, poziv Oakland Cityja, jer kad bi dobili tamo posao, onda bi prva sezona značila osvajanje Lige prvaka, prva sezona koju bi igrali u Ligi prvaka. Ovako to možda ovaj će malo dulje trajati, a isto tako za kraj samo želim napomenuti bilo je nam ma i ovdje na YouTube u komentarima i na društvenim mrežama komentara da bi ovaj izazov trebao jako dugo trajati ovaj da je možda prevelik izazov za ovako snimati. Ajmo reći da mislim da je najveći problem i da će najveći izazov biti osvojiti prvi trofej Oceanijsku ligu prvaka. Nakon toga kad već osvojimo Oceanijsku ligu prvaka, ako skupimo još koju licencu da dođemo na primjer do nacionalne A licence, već mislim da s time, sa trofejem Lige prvaka Oceanije i sa nacionalnom A licencom možemo očekivati nekakav posao u nekakvom solidnom afričkom ili azijskom klubu, tako dalje ići sve ovaj vi više, tamo polagati nove licence, bolje licence, osvajati sljedeću ligu prvaka, što će nam odmah ovaj dati dodatan pozdrav za sljedeći klub. Mislim da je, kao što sam rekao, najveći izazov usvojiti taj prvi trofej, nakon toga bi to trebalo ići dosta lakše. A što se tiče reprezentacija, nije sad da će ti trofeji s reprezentacijama ovaj nešto dodatno otežati pretjerano izazov, jer jednostavno reprezentacije možemo rješavati usput dok vodimo klubove, tako da ovaj, mislim da to neće stvoriti nekakav dodatan problem. Čak mislim da će samo kad dođemo do toga da vodimo reprezentaciju, da će to dati samo još jednu dodatnu dozu zanimljivosti ovom izazovu. A ja s ovim zaključkom opraštam od ovog videa, još ću vas jedanput zamoliti da se pretplatite na kanal, da uključite zvonce za obavijesti i da naravno lajkajte video. Kao što sam rekao, ovaj video je bio nekakva rekapitulacija događanja u prvoj sezoni. E, mislim da ona sljedeća sezona kad počne da tek tada počinjemo s, s, onim pravim, jer tu smo nekako zatekli klubu pola posla, tako da smo bili, bili smo i u lošoj situaciji za završetak prvenstva. Od sljedeće sezone kreće ono pravo, zato lajkajte video, pripatite se na kanal, uključite zvonce za obavijesti i vidimo se ponovo u sljedećem videu. Do tada uživajte i lijep pozdrav!